Što je kolonoskopija? Kolonoskopija je poluinvazivni postupak koji se izvodi pod općom anestezijom ili sedacijom, u kojem liječnik vizualno pregledava bolesnikovo debelo crijevo i, ako je potrebno, uklanja stanice za biopsiju. Liječnik može naručiti kolonoskopiju ako bolesnik doživi gastrointestinalne probleme ili simptome. Osim toga, Mnogi liječnici preporučuju godišnju kolonoskopiju za bolesnike starije od 50 godina kao probir za rak debelog crijeva. Tipično, gastroenterolog, ili liječni koji se specijalizirao za gastrointestinalni sustav, obavlja kolonoskopiju. Sam postupak uključuje poseban opse koji se provodi kroz rektum i u debelo crijevo ili debelo crijevo. Slike snimljene opsegom prenose se na ekran omogućujući liječniku da otkrije bilo kakve abnormalnosti koje ukazuju na bolest ili poremećaj. Uobičajeni problemi otkriveni kolonoskopijom uključuju sindrom iritabilnog crijeva i upalnu bolest crijeva ili ulcerozni kolitis. Kolonoskopija se izvodi u kliničkom okruženju u ambulantnim uvjetima. Pacijent se mora Pripremiti za kolonoskopiju slijedeći određeni skup uputa koje je unaprijed osigurao njihov liječnik. Priprema za kolonoskopiju uključuje čišćenje crijeva kako bi se optimiziralo gledanje. Većini pacijenata se savjetuje da ponoć prije zakazanog postupka prate čistu tekuću dijetu i zahtijevaju laksativ u predviđenim dozama. Liječnici snažno naglašavaju sljedeće upute za pripremu jer to može uzrokovati netočne rezultate ili neuspjeh cijelog postupka. Kada pacijent stigne na kolonoskopiju, on ili ona dobiju bolničku haljinu i dobiju IV olovo. IV olovo će se koristiti za opću anesteziju ili za umirenje u sumrak. Različiti liječnici koriste različite oblike anestezije ali oboje su učinkoviti za ublažavanje straha i sprječavanje boli ili nelagode tijekom postupka. Cijeli postupak od početka do kraja obično traje samo nekoliko sati. Iako je kolonoskopija ambulantna procedura, pacijentu će biti potrebna prijevost kući nakon anestezije. Ustanova će pružiti njegu nakon zahvata. A većina ljudi se vraća u svoju normalnu prehranu u roku od 12 sati nakon kolonoskopije. Većina bolesnika nakon kolonoskopije ne prijavljuje nikakve ozbiljne komplikacije, ali ako se pojave problemi, odmah se obratite liječniku.